Krajem 2014. godine na jednom našem druženju sinula nam je ideja o pokretanju zabavno-edukativnog talk showa. Rezultat toga je da smo na današnji dan, prije točno 5 godina, objavili naš prvi video i tako započeli svoju avanturu na kojoj smo upoznali brojne prirodne ljepote. Vidjeli prizore koji ostavljaju bez daha. Susreli brojne životinje. Snimali pod vodom i ronili. Divili se arhitekturi i kulturnoj baštini. Gledali svoj grad iz neuobičajene perspektive. Bili dijelom mnogih događanja. I promatrači brojnih manifestacija. Sudjelovali na natjecanjima. Pisali scenarije, glumili i režirali. Bili inovativni i nudili novi sadržaj. Uživali na svakom koraku naših putovanja. Najljepši poklon koji možemo dobiti za naš 5. rođendan, vaša je podrška i na njoj smo vam neizmjerno zahvalni.